Dobar vam dan, poštovane gledateljice i poštovani gledatelji. Dobrodošli u ZIP. Policija traži pomoć. U rujnu prošle godine dvojica su nepoznatih počinitelja na području centra kupovali artikle i plaćali ih tuđom karticom. Time su napravili štetu od nekoliko desetaka tisuća kuna. Ako imate korisne informacije o osobama s fotografija, o tome obavijestite najbližu policijsku postaju ili se javite na broj 192. zanimljivo je danas bilo na županijskom sudu nakon brojnih odgoda vraćanja optužnice na doradu pa odbacivanja iste i ponovnog njenog podizanja krenulo je suđenje u takozvanoj aferi štandovi gradonačelnika milana bandića i ostale sumnjiči se da su gradski proračun oštetili za oko 300 tisuća kuna kad su udruzi u ime obitelji navodno besplatno ustupili štandove za prikupljanje potpisa za referendum o izbornom sustavu no na svjetlo dana tijekom suđenja izašli su u najmanju ruku zanimljivi detalji a o detaljima u nastavku neko ona sama radi boli me ku neka se to napravi ovako ili onako ili nikako i molim te skini mi to skup ona bi preko mojih leđa kokošarila a ja sam ono što ona zna o politici odavno zaboravio dobit će kule. boljeg partnera od bandića neće naći Sudeći prema rječniku koji bira kada govori o Željki Markić, reklo bi se da Milan Bandić i nije bio suviše sklon da na navodno nezakonit način izađe u susret njezinoj inicijativi u ime obitelji, za što ga uskok tereti. Tri godine od kada je cijela priča počela, na Zagrebačkom je Županijskom sudu krenulo i suđenje u takozvanoj aferi Štandovi. Gradonačelnik za izjave, međutim, nije bio raspoložen. Dobar evo možete nam reći kako ste zadovoljni sa prvim ročitom, izneseni su neki nema, dokazni nema, materijali. Nemam, nema komentara. Nema, nema. A nam vi reći kako ste vi zadovoljni sa prvim. A ništa raspoloženiji nije bio ni Ivica Lovrić koji je čini se po onome što se moglo čuti na suđanju i osoba koja je sa Željkom Markić najčešće komunicirala. Ništa? Nemamo ništa. A Željka Markić, koja je u zgradu Županijskog suda stigla oko 13 sati, još je jedno ponovila kako u cijeloj suradnji s gradom, za koju uskog tvrdi da je grad oštetila za oko 300 tisuća kuna, ne vidi ništa sporno. 51 štan, letke edukativne i plakate. I da je to napravljeno po istoj proceduri po kojoj su dodjeljivane ista ta sredstva, iste te stvari za druge udruge i inicijative i da smatramo da ovdje nema nikakvih problema i da će se to tu pokazati. Drugim rječima ne smatrate da je ništa sporno u ovom pa, slučaju? Pa naravno da nije ništa sporno. Sporno je jedino da državni odvjetnik i da uskok djeluju kao produžena ruka politike i da odabiru udruge koje napadaju i koje proglašavaju odgovornim za kaznena djela istovremeno ne bave se kaznenim djelima i krađama milijuna kuna u Hrvatskoj kada to politika ne dopušta. E, to ćete reći na suđenju? Da, dana. naravno, ako mi daju priliku. Vidjet ćemo kako će sve završiti jer Županijski sud podsjetimo već je jednom zaključio da u optužnici protiv gradonačelnika i s njime osumnjičenih nema elemenata kazenog dijela. No Vrhovni sud zaključio je nešto drugačije te Županijskom sudu naložio kretanje u postupak protiv Bandića i Željke Markić koji je eto krenuo baš danas kad svjedočimo sa punici oko sličnog referenduma onog inicijative Narod odlučuje. Otkad je Plenkovićev omiljeni saborski zastupnik Gordan Maras postao šef Zagrebačkog SDP-a, tako je isti počeo malo po malo biti i vidljiviji na medijskoj sceni, a današnja najavljena scena performansa protiv gradnje više od 20 milijuna kuna vrijednog Bandićevog spomenika domovini pretvorila se u presicu s nekoliko transparenata. No bitna je poruka, tvrdi Maras. Kasnije u kojem minutu, kao školarac sa školskom torbom. ste iz prvi škole A, vidiš ti kak je to pa veze od cipele, često to i bandić radi pred novinarima. Zatim posložio ekipu i ovdje ispred Lesinskog gdje bi se trebao graditi najavljeni spomenik domovini. Počeo je Mars paljbu, kako tvrdi, bandićevom kupovanju glasova. Kaže našim novcem poreznih obveznika. Gradonačelnik je rekao da će ovdje koštati spomenik 21 milijun kuna. Znači možete zamisliti, to je moguće i školu izgraditi za taj novac a s novcem se, kaže Maras, ne iskazuje domoljublje. To više nije nikome ni zabavno i vrlo vjerojatno je svima i mučno gledati te njegove najave, jer domoljublje se ne pokazuje spomenicima, nego se domoljublje pokazuje tako da organiziraš život građana grada Zagreba na način na koji oni to zaslužuju a ne zaslužuju, odnosno ne trebaju, kaže Mars građani spomenike. Ili trebaju, ali neke druge, što su pak iz gradskog SDP-a htjeli prikazati najavljenim performansem koji se sveo na držanje nekoliko transparenta. Evo ga, znači vidite, imat ćemo spomenik centrima za mlade, pokrivenosti vodovodnom mrežom, mostu preko Save, prehrani u dječnim vrtićima, odlagalištu otpada, znači imat ćemo one spomenike koje građanima trebaju i treba staviti fokus na ovu temu, zamolio nekoliko puta sve medije Maras. Molim vas da to bude u prvom planu, da se 21 milijun kuna ne, ne smije potrošiti na, na ovu privodu jer to nema apsolutno nikakvog smisla. Pa smo ga i poslušali, te cijeli prvi dio ovog priloga posvetili Marasu spornom spomeniku, no kako ne posvetiti jedan dio medijskog prostora s obzirom na Marasovu funkciju? Još jedna je u nizu crnih SDP-ovskih statistika. Naime, u zadnje dvije godine, dakle, od kad ga vodi Bernadić, SDP skorpa pa prepolovio potporu birača. Naime, u kolovozu ove godine imali su 18% potpore, dok u istom mjesecu prije dvije godine, dakle, kolovozu 2016. čak 35%. Mene opet nisu odgovorili. SDP Bernović najgori no, rating u zadnje dve godine. Pa, tri puta odgovarano. Znači, ako se vratimo građanima e, i rješavamo njihove probleme, ja ćemo veći rating. A ovaj, e, ja ću napraviti... 0,7% podržava predsjednika SDP-a Bernovića. Sada napravim o analizi Bernovićevog ratinga. Ne, ne, Žiriši ne. Ne. komentar i izjave Hadež Dončića. U kojem smjeru ide SDP, da li opće SDP može dignuti? Napravit ću jednu, ovaj, jednu raspravu oko toga. Tu presicu svi jedva čekaju, no sumnjamo da će biti vrlo brzo, jer onda bi novo izabrani šef gradske organizacije, Maras, možda brzo potezno bio i suspendiran, kao njegove kolege. No za razliku od Bernadića, Marasu se mora priznati, ajmo reći, zna svoj posao. Pa je u kratkom roku opet okupio medije oko Zagrebačog SDP-a i počeo raditi posao, a to je biti oporba vladajućima na gradskoj razini, dakle biti oporba bandiću. Nije li svrha među ostalim oporbe kritizirati vladajuće na bilo kojoj razini? That's good. Nastavlja se saga oko dviju referendumskih inicijativa, one za reformu izbornog sustava te one za stavljanje izvan snage tzv. Istanbulske konvencije. Ministar Lovro Kuščević naime odbio je zahtjeve pokretača referenduma da njihovi ljudi nadziru prebrojavanje i kontrolu prikupljenih potpisa te cijeli posao predao ruke tvrtke APIS koji za sebe ima nekoliko afera dok glavninu njenog kadra čine aktualni i bivši članovi stranaka koje su najglasnije ustale protiv spomenutih referendumskih inicijativa. U studiju ZIPA pozdravljam gospođu Davor. Budimir, predsjednicu Transparency International Hrvatska. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama. Evo, dakle, čuli smo, ministar je odbio zahtjev referendumskih inicijativa. Oni su htjeli da njihovi uh, promatrači nadziru kontrolu uh, prikupljenih potpisa. Uh, kako to komentirate? Je li to uobičajeno neobičajno? to nije neubič... to je zapravo zbog u normalnim demokratskim državama ono što bi bilo jako dobro da je ministar kuščević napravio a to je da je omogućio nadgledanje tog postupka ali ne samo onima koji su organizirali referendumsku inicijativu nego i zainteresiranim građanima udrugama civilnog društva koje se bore protiv korupcije i za transparentnost sustava ovako je ostao jedan gorak okus u ovom trenutku a to znači da e, nije ono što smo kao građani očekivali, a to je da vlast bude e, na, na ruku svojih građana. Sve će završiti dakle u tvrci Apis čuli smo koji je zapravo više navrata bio kompromitirana i nekako nije tajna da tamo zapravo rade ljudi koji su povezani ili s jednom ili s obje najjače hrvatske stranke a moramo spomenuti da su obje te stranke zapravo snažno ustale protiv, protiv ovog spomenutog referenduma odnosno obaju ovo je vrlo neuobičajen postupak a to je da vam kontrolu znači popisa birača i vjerodostojnosti tih popisa vrši tvrtka to znači da ona ima uvid u ime i prezime i oib građana mi znamo da smo prije nekoliko mjeseci usvojili ovu gdpr zakonodavstvo i ne samo to nego se stvara paralelna baza podataka koja se daje onda jednoj tvrtki u tom sustavu to je stvarno ono što nije u redu i mi smatramo da je cijeli postupak od kad su se predali potpisi do sada zapravo nevjerodostojan i netransparentan. Jer mi kao građani smo propustili saznati gdje su, gdje su tijela izvršne vlasti, odnosno tijela vlasti u Hrvatskoj čuvala te kutije u proteklih tri mjeseca koje, koje je naprosto kontrolirao, da, li, da je sad zapravo cijeli postupak je veže do sada kontaminiran, ja mogu reći. Vi ste, odnosno Transparency International je reagirao. Kako to da Gong uh, nije reagirao? Oni su u ovakvim situacijama znali biti poprilično glasni, a sad od njih nemamo niti glasa. Pa ja moram napomenuti da je civilno društvo u Hrvatskoj nedovoljno istraženo da ne vrši svoju ulogu, barem onako kako se sad čini u ovom trenutku, a to je zbog toga što se civilno društvo u Hrvatskoj razvilo deset godina kasnije nego što je zapravo nastala Hrvatska država krajem 90. godina. I zaista se stvara dojam da one udruge koje se bore protiv korupcije za transparentnog sustava zakazuju. Znači, ono najmanje što se u ovom trenutku moglo očekivati a to je da ministarstvo uprave formira povjerenstvo sastavljeno i od predstavnika ministarstva i od predstavnika referendumskih inicijativa jer bi to bilo prirodno ali i od nekih pojedinaca ili udruga koje bi bile neovisno u tom postupku oni mi smo prošli tjedan zatražili pismeno da promatramo postupak dakle mi nismo zatražili da provjeravamo potpise nekog građanina i njihov voj, nego da budemo prisutni i da gledamo oni koji to rade na koji način to obavljaju. Hrvatski građani će ostati uskraćeni za takvu informaciju, jer ako imate predstavnike Ministarstva unutrašnjih poslova i Ministarstva uprave u, u, u apisu koji će to kontrolirati za saznali smo gotovo milijun kuna koje, koje će to koštati građane hrvatske jer će biti plaćeno iz proračuna to je puno previše od onog što bismo mi o referendumu kao društvu trebali naučiti od kad su u referendumi najavljeni krenula čini se nekakva hajka na organizatore od političara pa i određenog dijela medija cijelom procedurom rekli ste i sami nekako se odogovlači, ne znamo ni sami što se događa u međuvremenu s tim prikupljenim potpisima gdje je zapravo u cijeloj toj priči demokracija demokracija zaostaje i ono što, što bi se očekivalo nakon 25, 6, 7, 8 godina Hrvatske samostalnosti, a to je da podižemo standarde, da jačamo povjerenje građana u institucije, odnosno da naše Hrvatske institucije smatramo kao sidra ovog sustava i da se pojedinci u njima mijenjaju. Mi u Hrvatskoj imamo jedan drugačiji, drugačiji sustav, a to je da imamo uvijek iste ljude na pozicijama političkog odlučivanja i institucije koje se stalno tim pojedincima prilagođavaju. I to je smisom možda i ovog referenduma, jer jedini način promjene sustava koji je zaista u hrvatskoj potreban e, može se dogoditi jedino kroz promjenu izbornog sustava na način da se e, pravila i e, prilagode sadašnjem trenutku to je ono čega nema a ovo što smo vidjeli sada znači e, način na koji se e, vrši ta provjera broja i vjerodostojnosti birača pokazuje nam Uh, jedan sasvim drugačiji trend. Ovo nam je tipičan primjer sukoba interesa. Jer vi imate situaciju da sada postupak uh, provjere potpisa nadgledaju uh, oni uh, o kojima se u referendumskim inicijativi zapravo gdje se, od kojih se traže promjene. I to je nešto što nije dobro niti za demokraciju, niti za razvoj našeg društva u cjelini. Čega se oni boje? Kad kažem oni mislim na političare, bilo vladajuće, bilo one iz opozicije? Političari se broje, boje promjene i to je strah od gubljenja pozicije, ali ne samo gubljenja pozicija, nego i od svih onih privilegija što takve pozicije donose. Mi kao društvo imamo u ovih 20 godina iskušali smo sve i vrste izbornog sustava i stalno smo te institucije mijenjali. Moje istraživanja koje sam ja radila kao znanstvenik su pokazala da u onom trenutku kada vladajući nisu imali dovoljan broj kandidata za neke ministarske pozicije, tada su se ministarstva spajala. U onom trenutku kada su imali više kandidata, onda su jednostavno razdvajali ta ministarstva, cijepali ih. I to je ono što nije dobro zbog toga što je se tu pokazalo da institucije bi trebale u svakom sustavu trajati, a pojedinci se mijenjati. To je ono što je zdravo razumsko, što bi zapravo građani trebali prodržati, ne samo građani, nego i cijelo civilno društvo kada govorimo o referendumu inicijative narod odlučuje tu su posebno glasni bili gospodine pupovac i gospodin radin u saboru smo čuli i uvrede na nacionalnoj osnovi usmjerene prema gospodinu podolnjaku koji je bio sukreator referendumskih pitanja ispričavam se građani republike hrvatske su svi građani bez obzira na njihovu nacionalnost i kao tako ih trebamo prihvatiti oni su bogatstvo našeg društva ali način njihovog političkog predstavljanja je nešto o čem treba raspravljati nešto o čem se treba razgovarati i nešto što treba izvagati toga u ovom trenutku nema Hrvatska je jedina država koja ima osam zastupnika nacionalnih manjina koji imaju garantirana mjesta u parlamentu to je pozitivna diskriminacija o kojoj treba razgovarati i ako imate predstavnike Nama se i nacionalni sastav promijenio, išto kad gledate i, na, i sastav manjina. Ali nije samo to problem. Problem je što nacional, postati zastupnikom nacionalne manjine možete biti tako da niste politički aktor. Možete, udruga vas može predložiti. Možete se predložiti kao nezavisni. I to je znači, jednostavno im se daje mogućnost i zapravo mi kao sustav naš prevelik teret stavlja na predstavnike nacionalnih manjina i zato je dobro da oni se bore za svoju predstavljenost, ali da, da, ne, bude, da, ne, da ne snose na, se, na sebi toliki teret kad se odluči o Vladi ili nekim o vrlo važnim pitanjima. Gospođo Budimir hvala vam lijepa što ste bili naša gošća. Hvala i vama da je pravda spora no dostižna mnogo puta smo čuli no pitanje je vrijedi li ta mudra izreka u hrvatskoj u bezbroj slučajeva uvjerili smo se da je u nas pravda spora nesposobna lijena i slijepa hoće li ivica todorić ikada završiti na optuženičkoj klupi hoće li ikada dospjeti u hrvatske ruke hoće li se klup oko posrnulog koncerna ikada do kraja otpetljati vjerojatno ćemo prije saznati najveće tajne svemira nego riješiti ovakve i slične slučajeve no probajte jedan mjesec ne platiti koji račun u tom slučaju hrvatska pravda itekako je efikasna. Što više reći, riječ prepuštamo našim sugrađanima. Ivicu Todoriću je danas odgođena odluka o izručenju Republici Hrvatskoj. Mislite li da će ikad biti izručen Hrvatskoj i da će se ovdje voditi proces? Pa ne znam, mislim da ne. Ono. Mislim da je to sve puka, pu, puka uzalutna nekakva nadanja. Ono. Ne znam. Ako e, Velika Britanija ne donese po svojim propisima, po meni ne. Mislite li da Hrvatsko pravo suđe tu ne može baš ništa napraviti? A može, pokušaj. Koliko će imati mogućnosti i utjecaja, toko će i... Što mislite o ovim svim aferama, Agrokor, Hotmail, zbog kojeg je otišla ministri Dalić? Nemam ništa posebno. To bi vi trebali pitati Evropsku uniju, Rusiju i Ameriku. Ovo pitanje, a ne, a ja sam akademik broj jedan, koji sam bio veći direktor u Todorića, koji sam radio po zakonu. E, a to bi pitanje mogla odgovoriti predsjednik Komisije Europske unije. Pa ako naše sudstvo bude aktivno, možda i uspiju ga dobiti. Ako on bude imao više novaca da može tamo potplatiti, onda ga neće dobiti. Mislite li da je on kriv? Pa nije samo on. Jer je da riba smrdi od glave, ali nije samo on. Je Ah, oh, ne o pravosuđu, ne, nemojte. Znamo što svi mislimo, jel? A što se tiče Todorića, da li će biti isporučen? Pa mislim da hoće. Mislite da hoće? Da. Mislite li da je on kriv za sve što se dogodilo? Ne mislim da je on kriv za sve. Ne, da nije imao mogućnosti ne bi došlo do toga, ja? I vjerujete li Hrvatskom pravosuđu? Ne vjerujem, makar radim <laughs> za njih, ali ne, mislim da nije ni podignuta ta optužnica koliko sam čula danas na vijestima. A mislite li da će on ikad. Odgođeno je, već je rečeno da mu je odgođeno do 28. Tako je, da. Hvala vam puno. Što se mene, ja ne bi ni došao da sam Ivica Todorić. Jer on nije sam kriv. Više je HDZ opljačka nego, nego on sam sebi. Ne znam. Jednostavno ne znam kaj bi mislila. Kod nas nije baš onak situacija sjajna da dolazi sve na svoje mjesto. Tako da baš ne vjerujem da će. A mislite li da ćemo se suditi u Hrvatskoj? Ne ne znam, jednostavno ne znam. Povjerenje u Hrvatskoj pravo pravosuđe nema? Imamo ali jako malo. Nažalost, evo, takva je situacija. Svako dijete u Hrvatskoj trebalo bi imati besplatne udžbenike, Nova je to mantra gradonačelnika Bandića, koja se posljednjih tjedana često može čuti dok obilazi škole diljem Hrvatske. Doduše, uglavnom u gradovima u kojima mu se nalaze aktualni ili budući stranački ili koalicijski partneri. Dok roditelji u Zagrebu o tom trošku ne moraju brinuti posljednjih nekoliko godina, oni siromašnih dijelova Hrvatske nisu bili te sreće, dok se nisu obratili Bandiću. Jedina briga ovoj djeci posljednjih dana bila je kako pripremiti školsku priredbu kojom će dočekati delegaciju iz Zagreba. O troškovima udžbenika ni ove godine oni, odnosno njihovi roditelji, nisu morali brinuti, jer im je peti put zaredom grad Zagreb osigurao besplatne učbenike. Za njih je nečudi bandić heroj. On bio tako kao vi, da je maštao i sanjao da će mijenjati svijet, pa evo barem što se tiče naših pogljera, nama ga zaista mijenja. Još od dana kada im je veća briga od ocjena u školi bila borba s poplavama, grad Zagreb pokazao je solidarnost, a onda se ta pomoć nastavila pružati u obliku opskrbljivanja besplatnim udžbenicima djeci. Gunja je jedna od ukupno tri škole koju je gradonačelnik obišao na slavonskom području, a upravo je Gunja najsiromašnija slavonska općina, pa im je svaka pomoć itekako dobrodošla. Gradonačelnik Bandić ih kažu ni u jednom trenutku nije zaboravio. Nema prikladnijih čovjeka od njega da ga proglasimo za počasnim građaninom 9 km dalje i u osnovnoj školi Ivan Meštrović u Drenovcima, podjednako vesela djeca i veseli doček. Bila, bio, tobom, škola broji 150 učenika, a jedna je od škola koje od ove godine sudjeluju u programu eksperimentalne kurikularne reforme. Mi smo zaista ovdje siromašan mogla bi reći iz tog razloga što ima dosta nezaposlenih a vidite i sami po broju učenika da je nešto potrebno napraviti da ljudi ostaju ovdje Napuštena nas učenici već u ovih zadnjih desetak godina otkad sam ja ravnateljica škole otišlo nam je 60 posto djece U suze i osnovnoj školi mare švel Gamiršek u vrbanji pomoć je više nego potrebna prve godine su bile komplet udžbenici kasnije radni materijali za sve učenike osnovnih škola na području naše općine gospodin bandić dobro poznaje situaciju kod nas u u općini vrbanja hvala mu puno na tome ovdje se teško živi u teškoj smo i gospodarskoj socijalnoj situaciji zaostajemo za razvijenim dijelovima hrvatske Grad Zagreb i dosad je u brojnim situacijama pokazivao da brine upravo o takvim hrvatskim gradovima i mjestima, koje nemaju dovoljno. Među njima je i područna škola Preseka u Vrbovcu, a ovdje je cijelu priču pokrenula jedna uporna majka. Županija je dala 460 kune za uđbenike. Naša općina je dala svega 200 kune, ali kao nisu bili u mogućnosti dati više. Znači, trebali su dati više neki 17 tisuća kuna. Nije općinsko vijeće to prihvatilo i obratila se gospodinu Bastalcu. On je ovoga kontaktirao gradonačelnika i bez pogovora su nam pomogli. Kažu ljudi da je dobro činiti dobro, a dijela govore više od tisuću riječi. Vidimo se iduće godine. Izrazio je nadu da će se do nove školske godine vlada pobrinuti da baš svako dijete u Hrvatskoj dobije besplatne udžbenike. Grad u tu svrhu svake godine izdvaja 60 milijuna kuna, a za cijelu Hrvatsku potrebno je 300 milijuna kuna. Osim školaraca, brojna djeca u gradu Zagrebu ovih dana krenula su u vrtić. Za djecu potpuno novo okruženje, zahtjeva i određeno razdoblje prilagodbe. Kako to izgleda provjerili smo u jednom zagrebačkom vrtiću. Djeca koja su do sad bila okružena pretežno članovima obitelji i prijateljima, sada će prvi put ući u vrtiću kojem će vrijeme provoditi družeći se i učeći sa svojim vršnjacima. Kako bi taj prijelaz bio što lakši, vrtići organiziraju proces prilagodbe u kojem se udjeluje vrtički stručni tim, odgajatelji i roditelji. Na kog se prilagođava dijete? Dijete zapravo na jednu novu situaciju kada je duže vrijeme bez majke, odnosno osobe koja je onaj najveći dio provodila vremena s njime i bila glavni oslonac u zadovoljavanju potreba. U početku roditelj boravi s djetetom, kasnije se produžava vrijeme boravka roditelja s djetetom i taj period vam traje u razdoblju od dva tjedna. Pokazalo se da je većini djece toliko i potrebno kako bi se prilagodili novom sustavu. Taj proces upravo prolazi iz Denka. Pa zapravo sam iznenađena koliko su se dobro uklopili, ovaj, ono, oslo, oslobodili su se, ali moguće da će ta reakcija kasnije se pokazati ovoga, kad oni zapravo shvate da to nije samo rekreativno da smo tu došli, nego da će se to sad i ponavljati. Tek manji broj djece prolazi teže razdoblje prilagodbe koje onda i duže traje. U tom slučaju najvažnija je suradnja vrtića s roditeljima koji u cijelom procesu imaju i tekako veliku ulogu. Mi jako puno ulažemo u pripremu roditelja, a neposredno i djeteta za polazak u jaslice vrtić. Znači bitno je da je roditelj informiran, da ima određena znanja, da ima pozitivan stav, da ima pozitivna očekivanja i sve to olakšava polazak djeteta u jaslice i prilagodba kćeri gospodina Zorića prošle godine tekla je glatko i sad ističe samo pozitivne strane. Sve je prošlo jako dobro. Supruga je prošla prilagodbu, nekakvih tjedan, dva, ako se dobro sjećam, ostalo je bilo jako dobro. Socijalizacija, sve neke stvari koje smo razmišljali, ne znam, nemamo problema. Možda nismo ni vodili, imali smo povjerenja od prvog dana u vrtiću. Povjerenje u vrtići njegovo stručno osoblje olakšat će ovaj proces roditeljima, a njihova će se smirenost sigurno odraziti na djecu kojima je ovo veliki korak. Rukometaši PPD Zagreb nisu baš krenuli u sezonu kako su namiravali. U Seha Ligu ušli su porazom i to prvim u povijesti od Neksa iz Našica. Linu Červara posrta je protiv Slavonaca nimalo nije pokolebao jer vjeruje u novi projekt Zagrebačkog kluba kao i u prvu pobjedu u novoj sezoni. Neće trebati dugo čekati na novi meč jer izviđač iz Ljubuškog gosti Zagrebčana već ove subote. Porazi su isto dio života i sporta i na porazima se uči. A kada to prizna iskusni trener poput Zagrebovog Line Červara, onda je sigurno istina. Ovaj istarski stručnjak tvrdi da iz svakog poraza izvuče neku pouku, te da poraz trebaju prije meča s izviđačem pretvoriti u pozitivnu energiju. Ne podcjenjujem uopće izviđač, gledao sam ga jučer sa Nexom, sa tim istim protivnikom koji je nas pobjedio. Zgubili su jedan gol razlike, time sam se rekao da je jedan ozbiljan protivnik koji trebamo shvatiti ga ozbiljno. Dodaje Lino, da bi se svatko tko pocijenjuje prvake Bosne i Hercegovine iznenadio. Posebno je istaknuo Kordića, Kaluđerovića, Belića i golmana Lani Lanije za prvake susjedne nam države igrao David Mandić, sada će igrati za Zagrebaše. Izviđač igra brz rukomet, no Červara isključivo zanima njegova momčad, u koju se nakon ozljede vraća Lovro Jotić, a iako ga muči Mišić, mogao bi zaigrati i Josip Božić-Pavletić. Vjerujem u svoj tim, vjerujem u te igrače, imamo puno mladih igrača, vjerujem u to i njihovu želju i volju i ambiciju. Mislim da im to ne nedostaje, treba malo to istrpljenja jer radimo jedan novi projekat. Zagreb se orijentirao na stvaranje svojih igrača na stvaranje budućih reprezentativaca. To je dobro zato što bez Zagreba neće biti ni reprezentacija jaka. Ulaznice za subotnju utakmicu su besplatne, ali je iste potrebno preuzeti na blagani sutinskih vrela u posusedu koja se otvara u 19 sati. Utakmica kreće 60 minuta kasnije. sada vrijeme. Do kraja dana dijelomično sunčano. Vjetar slaba, najviša dnevna temperatura od 25 do 27. Navečer je tijekom noći svježije. Pogledajmo sada i kako nas vrijeme očekuje u petak. U Zagrebu će sutra biti djelomično sunčano. Poslije podne i na povremeno više oblaka uz mogućnost kratkotrajne kiše ili pljuska. Vjetar slab zapadnih smjerova. Najniža jutarnja temperatura zraka od 13 do 17, a najviša dnevna od 25 do 27 celzijevih stupnjeva. I za kraj jedna zanimljiva informacija koju smo upravo doznali. Nakon Tamare Čubretović koja je iz SDP-ovog skupštinskog kluba skočila u onaj Milana Bandića, to bi uskoro mogla napraviti još dva sdp -ovca. A sada završavamo naše večernje vijesti. Pogledajte od 21 sati 10 minuta i ostanite uz naš program. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.